koji je grad Zagreb sam sebi izdao nekoliko dana, 3. siječnja, predviđeno je obrada 250 tisuća tona otpada godišnje na području Soca, koji se najbliže obiteljske kuće nalazi udaljen 30 metara. Soc je izgrađen prije 15 godina, ali nastrešnica na kojoj se sada, znači drugi dan poslije dobivanja dozvole prije pravomoćnosti, odlaže glomazni otpad i to u velikom Kruševcu, obzirom da je vaš dogradonačelnik Balaj tri navrata javno rekao da su na Kruševcu otvorili mini CGO. Da ili ne? Hvala gospodine Bedeković. Mislim da ćemo trebati komunicirati oko te teme i oko teme isto tako svinja. Svinje sad ostavite, Dobro, samo kažem, znači imamo više tema za kroč, jel tako, zajedno. Što se tiče, naravno da nismo odustali, pa u ostalom vidjeli ste i ovih dana da idemo sa projektom sortirnice na području Dioke u Žitnjaku, gdje će se sortirati svi suhi reciklanti, sve sirovine koje građani odvoje po ovom novom modelu, očekujemo puno veće odvajanje otpada, što znači sva plastika, sav papir, sav metal, staklo, sve će se to odvajati u sortirnici u kojoj idemo u novu investiciju. Očekujemo da 2/3 te investicije pokrije se iz nacionalnog plana oporavka i otpornost, da se i iz Fonda za zaštitu okoliša, da onda 1/3 pokrije grad Zagreb te investicije i naravno da idemo u smjeru što veće sortiranja, kako bi došlo do sirovina koje ćemo prodavati na tržištu. A isto tako ono što smo rekli u kampanji stoji i sad. Idemo prema tome da se Jakuševska odlagališta zatvori. Da bi se to dogodilo, potrebno je izgraditi postrojenja koja su vlasništvo grada i potrebno je povećati odvajanje otpada i zato idemo i na model koji to financijski stimulira.